Regionalni dani EU fondova organiziraju se u 30 gradova diljem Hrvatske, a čine ih brojna događanja, od besplatnih edukacija za potencijalne i postojeće korisnike sredstava iz EU fondova, preko sajmova do posjeta projektnim lokacijama na lokalnoj razini. Jedno takvo događanje, koje uključuje predavanje i radionicu, održano je i u Zadru. Pa ja vam, naravno, postoji u Republici Hrvatskoj mnogi broj gradova i općina koji su već, naravno, povukli jako velika sredstva što se tiče europskih fondova i koriste ih i izgradili su svoje određene, dakle, infrastrukturne stvari. Međutim, imamo još, naravno, jedan dio gradova i općina koji nisu uopće nijednog centa, dakle, povukli, odnosno iskoristili. Upravo i je smisa ovih regionalnih dana EU fondova da populariziramo europske fondove ne samo među, dakle, tim jedinicama lokalne samouprave, općine, gradovima, županijama, nego oni to već i znaju, samo jednostavno nisu možda shvatili da njihovi mali proračuni nisu dovoljni da bi se brže razvijali. To je smisao. Znači, europski fondovi su nadogradnja, alternativni izvor financiranja koji će ti pomoći da napraviš projekte koje bi inače radio putem eventualno kredita ili nikako. Glavni cilj projekta je informiranje javnosti o mogućnosti koje im pružaju europski fondovi, ali i o tome što ih sve čeka prilikom prijave na neki od natječaja Europske unije. Ministarstvo regionalnog razvoja u suradnji sa gradom Zadrom organizira konferenciju u Kneževoj palači povodom promocije europskih fondova. To je jedna od njihovih redovnih aktivnosti koje oni rade diljem Hrvatske, a sa ciljem promocije mogućnosti za financiranje iz europskih fondova za poduzetnike, građane, javnost, tako da se građani i javnost mogu upoznati bolje sa time što Europska unija financira, što se iz takvih fondova može financirati. A evo, danas ćemo imati prilike i poduzetnici čuti kako pripremiti projekti koje su mogućnosti za financiranje za njih. Uspješna priprema i prijava projekta zahtjeva dosta vremena i truda, jer projektna dokumentacija zna biti poprilično komplicirana. Učimo se, mi odrastamo i gradimo i sustav i sve skupa u odnosu na države koje to koriste već 5, 10 ili ne znam 3 put, sigurno su prednosti nego mi, ali definitivno u ovoj financijskoj perspektivi mnoge europske države imaju problema i sa korištenjem, dakle, europskih sredstava, jer jednostavno birokracija i administracija je najveća do sada. Ipak sve se može kad se hoće, a dokaz tome su i poduzetnici koji su više puta uspjeli povući sredstva iz Europske unije. Višekratno puta smo povukli sredstva koja je osigurala Europska unija, a dakle iz okvira Europskog fonda za regionalni razvoj. Prvi put smo to odradili 2013. godine, to je još bilo, dakle, u onom predpristupnom programu IPA 3C. I eto, od tada, uz nekakva dobra iskustva, uz probleme koje smo nailazili, stekli smo iskustvo da, evo, i u prošloj godini smo izvršili 2 prijave. Odradili smo u stvari 2 prijave za 2 projekta u okviru certifikacije proizvoda do tržišta, povukli 470.000 kuna, dakle, to su sufinancirana sredstva. Drugi projekt je bilo u pozivu internacionalizacije poslovanja za sudjelovanje na samnju u Amsterdamu, povukli smo nekih 218.000 kuna. U ovoj godini smo prijavili projekt za inovacijske vaučere, 75.000 kuna. Kad sve to zbrojimo, znači, u nekakvih godinu i po dana ostvarili smo povlačenje sredstava na razini 760.000 kuna. Dobra motivacija za korištenje mogućnosti koje pružaju EU fondovi su i gradovi poput Zadra, koji je uspio puno toga napraviti upravo s novcem iz EU fondova. Završili smo Kneževu palaču, nakon toga vrlo brzo je došla Providurova palača i Bedemi, ugovoreni su. Oni su sada u tijeku provedbe, traži se za jedan i za drugi projekt izvođač radova, znači postupak javne nabave u tijeku. Evo, baš danas je otvaranje ponuda za Providurovu palaču, uskoro će otvaranje ponuda i za Bedeme, pa ćemo vidjeti koje su ponude dobivene od strane građevinskih tvrtki. Nakon toga počinje taj građevinski dio. Ako sve bude u redu, ako sponde ok, ne bude žalbi, ide građevinski dio. Mi se nadamo kroz sljedećih 16 mjeseci imati projekte u nekakvoj fazi, recimo to tako, završetka, ne mora sve biti završeno, ali da smo dosta odmakli po pitanju građevinskih radova. Brojni drugi projekti, centar za mlade, ugovoren također. On će krenuti vjerojatno početkom 2000 gradnja, mislim, on je već sad krenuo što se tiče financiranja i ugovaranja, međutim, u 2019. početkom bi trebala krenuti gradnja.
drugi projekti koje planiramo kroz ITU instrument, ITU instrument ide dalje, ali evo, brojni su naši projekti iz poslovne infrastrukture, novi poduzetnički inkubator, Brownfield, rekli smo, centar za mlade, tu je i stara tehnička škola koju priprema Zadarsko sveučilište. Interes za regionalne dane EU fondova održane u Zadru u Knežovoj palači bio je velik. Po završetku stručnih predavanja održala se interaktivna radionica kako napisati projektni prijedlog i dobiti sredstva iz EU fondova za male i srednje poduzetnike.